Ovo je naša zemlja. Ovo je ono za kaj se borimo. Ja sam odlučio ostati u ovoj zemlji i boriti se. Počeo sam od svojega grada. Počeo sam čistiti svoj prag. I uz pomoć ove ekipe uspjeli smo mi. Građani su presudili ovoj kampanji koja je bila ružna, koja je bila puna manipulacija i koja je bila puna laži. Građani su pokazali da su za pravicu. Na meni je sad da opravdam to povjerenje, da zasučem rukave i da dam sve od sebe. A imam jednu poruku za mlade Oroslavčane, za mlade Zagorce i za sve Hrvate. Počnite od svojega kvarta, počnite od svoje ulice, od svoje općine, od svojeg grada. Počnite, borite se protiv korupcije, borite se protiv laži i nepotizma. Ovo je naša zemlja, ovo je moj grad Oroslavlje i živjelo Oroslavlje, živjelo Zagorje i živjela Hrvatska! Živjela! Na današnji dan, prije 2 godine, preuzeo sam vodstvo našeg grada. Stanje koje sam tada zatekao mogu reći da je u najmanju ruku šokantno. Dugovi koji su tada bili su bili preko 14,3 milijuna kuna i već sam ih puno put detaljno pokazao. No, idemo na današnjicu. Danas mogu ponosno reći da smo vratili preko 11 milijuna kuna duga. A situacija iz mjeseca u mjesec je sve bolja i bolja. Mogu čak reći da financijsko stanje u gradu je povijesno. No, idemo po projektima. Jer nismo samo vraćali dugove. Cijelo vrijeme smo ih delali. Uz sređivanje gradske uprave, a to znači da smo zapošljavali nove ljude, komunalnog redara, višu savjetnicu za financije, komunalne djelatnike. Uz to sve koje smo zapošljavali, morali smo i s opremom pratiti. Jer kad sam došao u grad, na računalima su bili Windows XP. Morali smo i neku novu opremu kupiti. Ali naravno, vraćanje ovih dugova je došlo uz kresanje nekih troškova. Kao što su svi čuli, cijela država, da smo imali brdo printera, printanje smo smanjili troškove sa 60.000 kuna na otprilike 15.000 kuna. Drastično smo smanjili i broj mobilnih pretplata, cijenu interneta i tako mogu nabrajati u nedogled. Paralelno smo radili na završetku višegodišnje rekonstrukcije Doma kulture. I osim brojnih kulturnih zbivanja, imali smo otprilike 15-ak predstava, što za djecu, što za mlade, što za odrasle, a na posljednjoj je bilo preko 400 ljudi na našim Gruntovčanima. No, rekonstruirali smo i društveni dom u Mokricama u sklopu projekta U službi svih nas. Završili smo naš dio biciklističke staze Oroslavlje-Zabok. Legalizirali smo društveni dom Andraševec i srušili opasan dio doma koji se odlomio. Projektirali smo i izgradili prvo dječje igralište na području našeg grada, u parku obitelji Prpić, koje je konstantno puno. Na 1000 kvadrata gradskog zemljišta riješili smo imovinsko-pravne odnose. Započeli smo i evidentiranje nerazvrstanih cesta. Nakon više desetaka godina popravljen je pružni prijelaz u Andraševcu. Izgradili ili rekonstruirali smo preko 1000 metara nogostupa, cesta. Asfaltirali smo oko 2 km nerazvrstanih cesta. Pošudrali smo preko 11 km nerazvrstanih cesta uz iznimno niske cijene. Nakon 90 godina riješili smo problem sportskih slačiona. Osigurali smo projekt, građevinsku i financijsku konstrukciju za završetak tog projekta. Isprojektirali smo reciklažno dvorište za koje ćemo do kraja mjeseca prijaviti na fond Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, te do kraja godine i raspisati nabavu. Čekamo potpisivanje ugovora za drugo dječje igralište u parku Vranicani, te zamjenu krovišta na društvenom domu Mokrice. Do kraja godine planiramo asfaltirati barem 700 metara nerazvrstanih cesta, te pokrenuti gradnju nogostupa i odvodnje u Krušljevom selu u duljini od 1100 metara. Stanovnici to predugo već čekaju, pa budemo konačno i taj problem riješili. Projektira se i dječje igralište kraj društvenog doma u Andraševcu. Uskoro će se krenuti projektirati i rekonstrukcija doma u Andraševcu. U izradi je i idejno rješenje za novim vrtić u Mokricama, za koje smo od NPO-a dobili skoro 7 milijuna kuna. Čekamo ponude za početak projektiranja društvenog doma Slatina.
Nabavljeno je navalno vozilo za DVD Oroslavje, te nas očekuje još i opremanje istog. Redovito održavamo vježbe civilne zaštite te vatrogasne vježbe. Prvi smo grad u široj okolici koji ima gotovo sve kante za otpad koje imaju mogućnost sortiranja. To je projekt koji je financiran 40% iz Fonda za zaštitu okoliša, preko kojeg smo ujedno kupili i sječkalicu. Te planiramo nakon sljedećeg Božića dati ljudima mogućnost da sva drvca koji ne znaju kud s njima, da ih odlože na jedno mjesto koje bude grad postavio i da se sva drvca zasječkaju. Posadili smo preko 80 stabala po cijelom gradu. Na zahtjev mještana postavili smo i kameru za nadzor brzine u Stubičkoj Slatini. Upogonili smo gradski traktor koji redovito čisti bankine ili snijeg, ovisno o vremenskom razdoblju. Prošle godine smo na visokom nivou organizirali ljetnu pozornicu grada Oroslavja, te uz novitet tombolu uspješno održali iste. Ove godine spremamo još bolji program i sadržaj. Redovito se rješavaju problemi građana, neki malo prije, neki malo kasnije. Svi računi su transparentno dostupni na našem webu, kao i svi natječaji i javni pozivi. Sjednice se prenose na gradskom YouTube kanalu. Ja redovito snimam mjesečne izvještaje i trudim se maksimalno izvještavati građane o svojem radu. Gradi nam se novi ulaz u grad. Nakon desetljeća čekanja više neće biti uskog grla mokrice pri Gredičaka. I konstantno šaljemo dopise u Hrvatske ceste, jer državna cesta koja prolazi kroz naš grad je u očajnom stanju i traži hitnu sanaciju. Nadamo se da bu i dopisi urodili plodom i da se bu cesta sanirala. Na širokom području grada izgrađena je kanalizacija i svjestan sam kaj ste sve morali prejti skupa sa mnom zbog tog projekta. No idemo prema kraju. Čeka nas još dosta asfaltiranja, ali vjerujem da do kraja godine bomo i to riješili. Na pol smo puta i usudil se bom reći da idemo naprijed. Rješavamo probleme koji se godinama nisu riješile. Gradimo stvari koje se godinama nisu gradile, već su trebale biti izgrađene. Imali budemo sve kaj jedan grad treba imati. Viziju imamo, volju imamo, strpljenje imamo. A računamo da bomo imali i vašu podršku. Hvala vam na strpljenju, hvala vam na povjerenju. Tu smo zbog vas i bit ćemo i dalje.